s posebnim očitovanjem da li je žrtva u trenutku nanošenja ozljeda bila u ležećem položaju, da li ženska osoba u uobičajenoj fizičke konstitucije i težine može sama izvršiti pokrenu u zamrzivač dimenzija 112 x 60 x 82 cm, mrtvo tijelo ženske osobe, visine približno 179 cm, sitnije građe i težine do 60 kg, da li je na temelju izgleda leša moguće utvrditi vremenski period čuvanja žrtve u zamrzivaču, uzimajući u obzir da se u primjenici periti da je djelo počinjala tijekom ljeta 2000. Iz zapisnika o obdukciji saznaje se da je dana 16. veljače u obiteljskoj kući u Pavlovcu 029. zamrzivaču nađeno mrtvo tijelo ženske osobe. Događaj se povezuje s Jasminom Dominić, rođenom 5. rujna 1977. čiji nestanak je prijavljen 16. kolovoza 2005. Vanjskim pregledom i obdukcijom mrtvog tijela utvrđeno je da je Jasmina Dominić umrla nasilnom smrću uslijed višestrukih prijeloma kostiju glave s ozljedom mozga. Vanjskim pregledom na obdukciju utvrdi se sljedeće. Mrtvo tijelo srednje hranjene ženske osobe skvrčeno u položaju na način da je u području zbjelice preselinuto prema natrag, te se glava nalazi u stopala. Duljinu tijela zbog skvrčenog položaja nije moguće sa sigurnošću izmjeriti. Koža čitavog tijela je nešto tamnija, suša i čvrsta. Glava je normalne konfiguracije, lice ovalno. Čelno lijevo nalazi se rana razderotina veličine 3,5 x 1 cm. Oko oba oka nalaze se krvni podljevi. Na lijevoj strani lica krvni podljevi i to na lijevoj strani brade krvni podljev veličine 3 x 1,5 cm, ispod kojeg se nalazi prijelom donje čeljusti. Ispod njega krvni podljev crtastog oblika ukupnih dimenzija oko 6 cm. Na lijevom obrazu se nalazi krvni podljev veličine 3,5 x 1,5 cm. U području lijeve jagodične kosti nalazi se krvni podljev promjera 2 cm, a ispod njega prijelom kosti. U području lijevog usnog kuta nalazi se rana razderotina okružena krvnim podljevom veličine 4 puta 2 cm, a kost gornje čeljusti ispod rane je prelomljena. Nosne kosti su prelomljene. Iznad lijevog oka u području obrve krvni podljev okruglastog oblika. Unutarnjim pregledom na obdukciji utvrdi se meki oglavak s unutarnje strane čelno lijevo krvni podljev oko ranije opisane rane razderotine. Krvni podljev se proteže i lijevo sljepočno, zatimno krvni podljev promjera do 4 cm. Svog lubanje je okruglast, kosti srednje debele. Ispod gore opisane rane razderotine nalazi se meki fragmentarni prijelom kosti s pomakom u dimenzija 6,9 x 7 cm. U području baze lupanja nalaze se višestruki prijelomi kosti koji zahvaćaju čelinu i lijevu kost, lijevu orbitu, lijevu slijepu očnu kost, tursko sedlo, a mjestimice se prijelomi linije protežu i na desnu čelinu i slijepu očnu kost. Meke moždane olovnice doimaju se prožete krvi. Mozgovina velikog i malog mozga, moždanog mosta i produljene moždane su kružno promijenjene, kašasti, crtež se ne razabira. Ova pluća su teška, voluminozna, tamo na prerezu, a s reznog ploha cijedi se prijenušava tekućina. Bronhi su srednje široki, sluznica je glatka, pokrivena prijenušavom tamnom tekućinom. Želudac sadrži glumenu oko 100 ml krvavog sadržaja. Svi ostali organi tkiva, koliko su dostupni analizi, nam pokazuju znakova ozljeda i patoloških procesa. Postavljene su sljedeće dijagnoze. Krvni podljevi lijeve strane lica, rana razderotina glave u području usnog kuta i čela, prijelomi nosnih kosti u lijeve lične i jagodične kosti i lijeve strane kosti gornje i gornje čeljusti. Krvni podljevi mekog oblaka. Mnogostruki prijelomi kosti svoda i baza lubanja s ozljedom mozga. Truležne promjene prvog stupnja. Na fotografijama u boji fotodokumentacije koja čini sastavni dio spisa prikazano je mrtvo tijelo oštećenice u zamrzivaču i kasnije na stolu prilikom vršenja obdukcije. U zamrzivaču se tijelo oštećenice nalazilo u krajnje neprirodnom položaju, tako da je prema gore bilo okrenut u pogledu izložen prednji dio zdjelice sa spolovinom i prednje strane natkoljenice s najviše pozicioniranim koljenima. Potkoljenice savijene, leptirane u koljenima, usmjerene su stopalima prema dnu zamrzivača. Prilikom vađenja tijela iz zamrzivača vidljivo je kako je tijelo presavijeno te dio stuka uz djelomično rotirani gornji dio, tako da se na dno zamrzivača oslanja lijevu stranu lica, prednjim lijevim dijelom prsnog koša i lijevog ramena te lijevom rukom, dok se desna ruka savinuta u laktu i ručnu globu nalazi ispod i iznad natkoljenica. Na fotografijama su prikazane ozljede utvrđene tijekom obdukcije unutar tijela žrtve Jasmine Dominić i opisane u nalazu mišljenju zapisnika o obdukciji. Pritom su utvrđene dvije linearne rane nadnječine, praćene nadnječeljima, krvnim podljevima okolnih nekih tkiva.
Jedna rana nadnječina nalazi se na lijevoj strani čela blizu središnje linije, a u njezinom prostoru se utvrdi mnogostruki prijelom kosti s utisnućem. Jedna rana nadnječina s nadnječenjem krvnim podljevom okolo tkiva nalazi se u području lijevog usnog kuta, praćena prijelom kosti gornje čeljusti na tom mjestu. Prateći smjer nadnječenja od lijevog vanjskog ugla usta, nastavlja se nadnječenje prema lijevom nosnom krilu i nosu gdje je obdukcijom utvrđen prijelom nosnih kosti. Nadnječenja s krvnim podljevima nalazi se lijevo čelono i u predjelu oba oka, na lijevoj strani lica, praćeno prijelom lijeve lične zigomatične kosti. Na lijevoj strani brade nadnječenje krvni podljev ispod kojega se na koži prednje lijeve strane podbratka i vrata na ukupnoj površini od oko 6 cm nalazi nekoliko linearno različitih dugih dijelom križajućih nadnječenja koja imaju smjer gotovo okomit na uzdužnu osovinu tijela. Mišljenje. Mrtvo tijelo Jasmine Dominić, rođene 5. rujna 1977. godine, čiji je nestanak prijavljen dana 16. kolovoza 2005. godine, pronađeno je u zamrzivaču u obiteljskoj kući u Palovcu 16. veljače 2019. godine. Mrtvo tijelo sa jedva zamjetnim početnim znacima postmortalnih promjena zatečeno je u zamrzivaču u položaju u kojem su prema gore bili okrenuti i pogledom izloženi prednje dio zdjelice sa spolovilom i prednja strana natkoljenica s najviše pozicioniranim koljenima. Potkoljenice su bile savijene u koljenima i usmjerene stopalima prema dnu zamrzivača. Prilikom vađenja tijela vidljivo je da je tijelo neprirodno presavijeno u predjelu struka uz djelomično zarotiran gornji dio, tako da se ono na dno zamrzivača oslanja lijevom stranom lica, prednjim lijevim dijelom prsnog koša i lijevog ramena te lijevom rukom, dok se desna ruka nalazi ispod i između natkoljenica. Na ovaj su način stopala gotovo dodirivala desnu stranu lica. Vanjskim pregledom i obdukcijom mrtvog tijela žrtve Jasmine Dominić utvrđeno je da je ona umrla nasilnom smrću uslijed višestrukih prijeloma kosti glave s ozljedom mozga. Vanjskim pregledom na obdukciji utvrđeno je sljedeće. Koža čitavog tijela je nešto tamnija, suha, čvrsta. Sasušena rana nagnječina čelo lijevo u čijem se prostoru nalazi mnogostruki prijelom kosti lubanje s utisnućem. Krvni podljevi predjela oba oka i lijeve strane čela prema lijevo slijepo oči. Sasušeno nagnječenje krvni podljev lijeve strane lica u predjelu lijeve lične kosti s prijelomom ove kosti. Sasušeno nagnječenje krvni podljev lijeve strane brade u čijem se prostoru nalazi prijelom kosti donje čeljusti. U području lijevog usnog kuta sasušena rana nadnječina s nadnječenjem okolnih nekih tkiva usmjereno prema lijevom nosnom krilu i nosu. U predijelu rane prelomljena je kost gornje čeljusti, a tijekom nadnječenja koje se prati prema nosu prelomljene su i nosne kosti. Ispod lijeve strane brade na podbratku i vratu nekoliko linearnih crtastih nadnječina krvnih podljeva na površini od oko 6 cm u promjeru koji su gotovo okomiti na uzdužnu osovinu tijela. Unutarnjim pregledom na obdukciji utvrdi se krvni podljev nekog poglavka čelno lijevo na mjestu ranije opisane rane nadnječine. Krvni podljev se spušta na predio očiju i širi lijevo čelno slijepočno gdje zahvaća i slijepočni mišić. Krvni podljev promjera oko 4 cm nalazi se lijevo zatim. Kosti sloda lubanja su na mjestu ranije nadnječine lijevo čelno mnogostruko prelomljene s utisnućem. Od centra ozljeđivanja na mjestu rane nadnječine lijeve strane tijela na glavne prijelomne pukotine šire se i zahvaćaju koštani sustav lijeve očne šupljine s jedne strane, dok se na drugu stranu šire i spajaju s višestrukim prijelomom kosti u baze lubanje i lijevo slijepo očno. Sporedne kratke prijelomne pukotine šire se prema desno čelono, tjemeno i slijepo očno.